biti u Zadru u okviru kampanje za izbore za Europski parlament zajedno sa kandidatkinjama i kandidatima liste HDZ-a, predstaviti naš program Hrvatska snažna i važna. Riječ je o programu koji sadrži sve ključne elemente naše europske politike ili naših europskih politika, koji se naslanja na program za sve izazove koje smo imali na izborima za Hrvatski sabor. Ovu utakmicu 9. lipnja doživljavamo kao drugo poluvrijeme utakmice koju smo pobijedili 17. travnja, dakle ubjedljiva treća uzastopna pobjeda na izborima za Hrvatski sabor i obnovljeno povjerenje hrvatskih građana. Sada želimo to potvrditi s obzirom na ambicije koje imamo za Hrvatsku na europskoj razini, na temelju postignuća u proteklim godinama. Iza nas su i članstvo u šengenskom prostoru, i članstvo u europodručju, i izgrađeni Pelješki most, i izgrađeni LNG terminal na Krku, i druga cijev tunela Učke, i koridor 5C u Baranji, i naravno ovdje u Zadarskoj županiji obnovljena riva, vodovodizacija, aglomeracija, u konačnici ova palača gdje smo danas, i drugi objekti kulturne baštine. Naravno da je tu i sveučilište, kampus, zračna luka, sve ono što smo uložili u hrvatsko ribarstvo u proteklim godinama. To želimo nastaviti u godinama koje su pred nama. Smatramo da su naše kandidatkinje i kandidati najkompetentniji i najiskusniji. Na ovoj listi je čak 4 aktualnih zastupnika i zastupnica, čak 4 bivših zastupnika i zastupnica u Europskom parlamentu. 3 bivših ministara, i to vanjskih europskih poslova, regionalnog razvoja i europskih fondova, turizma i sporta, a ujedno je gospođa Brnjac bila i državna tajnica za europske poslove u vremenu kad smo predsjedali Vijećem Europske unije i predstavljala je Hrvatsku upravo tijekom svih plenarnih rasprava u Europskom parlamentu. S nama je i čelnik Hrvatske zajednice županija, dugogodišnji brodsko-posavski župan, koji je ujedno i agilni član u odboru regija, tijelo koje djeluje usporedno sa Europskim parlamentom. Vrlo lukrativnu plaću, a pritom ni prstom ne mrdnu za hrvatske interese ili za projekte. Zato je jako važno, s obzirom da biramo samo 12 zastupnika u Europski parlament, da biramo najbolje, najkompetentnije među njima, najiskusnije i one koji imaju već vještine kako da ostvarimo hrvatske interese, bilo kad je riječ o zakonodavnim aktivnostima, bilo kad je riječ o europskom proračunu ili lobiranju za konkretne projekte u Hrvatskoj. Veselimo se ovim izborima 9. lipnja, želimo da na njih izađe što više naših sugrađana i da na taj način nakon 11 godina članstva pokažemo da participiramo u najvećem demokratskom događaju europskog kontinenta u 2024. Ne, koalicija funkcionira odlično, vlada funkcionira odlično. Mi smo danas imali drugu sjednicu Vlade Republike Hrvatske na kojoj su bili dvojica ministara iz Domovinskog pokreta koji se, čini mi se, dobro prilagođavaju, uhvatili konce što u domeni demografije, što u domeni poljoprivrede. Čuo sam se malo prije s ministrom Šušterom koji je upravo završio svoj angažman na vijeću koje se održava u Briselu vezano za nadležnosti ministra gospodarstva i odlično da je od prvoga tjedna odmah bačen u vatru na međunarodnoj razini. Gospodin Davor će biti tamo na vijeću za poljoprivredu koje je predviđeno, čini mi se, u ponedjeljak i utorak. Danas smo usvajali stajališta vlade, dakle to sve dobro funkcionira. Što se tiče ovih tema, mogu samo dodati da je to pitanje dogovora na razini saborskih klubova. Mi se to kao vlada nismo niti miješali. Ono što je najvažnije je da vodimo računa o tome da je odbor za ljudska prava odbor kojim predsjedaju zastupnici iz redova nacionalnih manjina u Hrvatskom saboru. Komentar da je protuustavno od njega izostaviti. Ne znam za pismo, pretpostavljam da je to već kod osnovu. Ja ću mi poslao pismo na da, ne znam, točno večeras kad se vratimo u Zagreb ili sutra na putu za Varaždin i Čakovec čitati jer smo u kampanji. Što se tiče našega stava oko Srebrenice, što se tiče našeg stava oko ove rezolucije, ono je u potpunosti na crti vanjsko-političkih stajališta Hrvatske. Ne vidim tu bilo kakav element koji bi odstupao od dosadašnjeg stava Hrvatske. Hrvatski sabor je prije nekoliko godina donio upravo odluku u kojom se obilježava dan genocida u Srebrenici i što s toga tiče nema nikakve posebne novosti u sadržaju ove
rezolucija koja ne bi bila svojevrsna vanjsko-politička stečevina Hrvatske. Ono što je sigurno da je Milanović taj koji grubo kršio Ustav u vremenu izborne kampanje svo ovo vrijeme i to ga je kršio na način da je doveo kampanju za Hrvatski sabor na rub regularnosti, nanio je ekonomsku štetu Hrvatskoj između 300 i 500 milijuna eura zbog toga što su izbori održani srijeda, dakle radni dan, onemogućio time veću participaciju Hrvata izvan Hrvatske da sudjeluju na izborima, izbacio Grbina iz funkcije predsjednika SDP-a već prije 2 mjeseca, ne znam uopće što on tamo i dalje čini, čekaju valjda svi njegovi kolege i ovi koji se sada natječu za izbore za Europski parlament da dođu večer 9. lipnja pa da se s njima razračunaju. De facto nas je doveo u poziciju da smo imali jednu ne krajnje neobičajenu, nego gotovo neregularnu kampanju, ali unatoč tome i svim njegovim naporima i njegovim jatacima koji su ga podržali, a cijeli SDP ga je podržao u tome, su ga primili na glavni odbor, izgubili su i došli do rezultata koji imao gospodin Bernardić 2020. Pa onda je ovo, što se nas tiče, druga pobjeda nad Milanovićem, jednom kao pravi kandidat 2016. sada kao kvazi kandidat, i to neustavni kandidat SDP-a i njihovih jataka koji su bili toliko patetični i očajni da su kao teško poraženi gubitnici nakon izbora pokušavali sebe pretvoriti u pobjednike tražeći iskre u očima predstavnika Domovinskog pokreta. To je jedna predstava koju smo gledali, koja je naravno porazno za njih završila kao i svi rezultati izbora.